Mislite da imate odlične zube, ali imate složene zdravstvene probleme. Obavezno pogledajte ovaj video. Pozdrav iz Dentelija. Ja sam doktorica Martina Karlo i danas mi je želja pričati o zubima, odnosno usnoj šupljini kao sastavnom i početnom dijelu zdravlja. Prošlo je vrijeme kada se samo odlasci zubari smatraju zbog potrebe, zbog karijesa ili boli ili oteknuća ili nekakvog gorućeg problema. Istraživanja pokazuju i cijeli trend u stomatologiji pokazuje da je oralni mikrobiom početak crijevnog mikrobioma. Znači sve počinje u ustima. Isto tako kao što su poznati primjeri leaky gut propusnih crijeva, tako postoji i pojam leaky gum. Znači sva krvarenja u ustima jesu bakterijska infekcija gdje je probijena barijera gdje se događa nešto na što moramo obratiti pažnju. Ali još više od toga bih htjela obratiti vam pozornost na kronične infekcije koje tinjaju u organizmu, a ne poznaje im se uzrok. Znači umori, povezano sa depresijom, povezano sa trigeriranjem, odnosno početkom autoimunih bolesti, pa čak i Alzheimerom, demencijom itd., povezane su sa kroničnim infektima u ustima. Nažalost, 2D snimke i obični pregledi kod stomatologa ne mogu naći uzrok vaših potencijalnih problema. Zato je jako važno napraviti takozvani 3D snimak, odnosno CBCT snimku zuba. Tada stvarno možemo vidjeti u kosti kronične promjene oko zuba gdje se događaju se veći ili manji infekti, bakterijske infekcije koje preko kosti odlaze na cijeli organizam i tamo uzrokuju tinjajuće upale koje kradu energiju i kradu zdravlje i narušavaju cijeli imunni sustav. Htjela bih vam pokazati samo jedan kratki slučaj, jedan od mnogih, gdje je pacijent došao sa povišenim vrijednostima takozvanog CRP-a, odnosno upalnih faktora u krvi. Pregledom CBCT snimke možemo pogledati ovo crno područje oko zuba je veliki infekt koji se dogodio oko prednjih donjih zubi gdje pacijent to uopće nije očekivao. Isto tako u donjem lijevom području ovo crno to je sve bakterijska infekcija koja je, ajmo tako reći, pojela kost, odnosno tinja upala, a pacijent nije niti natečen, niti osjeća tegobe oko tog zuba. I upravo ovakvi razlozi mogu biti uzrok gdje narušava se zdravlje, cjelokupno zdravlje čovjeka. Zato bi mi stvarno bila želja da što više ljudi, da im bude omogućeno pregled CBCT snimkom, odnosno 3D snimkom zubi gdje se uistinu može vidjeti i najmanje stvari koje ugrožavaju pacijentovo zdravlje.